Daltonizam je općenito prihvaćen pojam koji označava poremećaj u raspoznavanju boja. Ime je dobio po Johnu Daltonu, znanstveniku koji ga je prvi otkrio i to putem vlastitog iskustva. Postoji puno gradacija unutar te bolesti, raspoznavanja boja, i zapravo na svu sreću vrlo, vrlo malo je ljudi i djece koji uopće ne raspoznavaju boje. To je ono što svi mi mislimo kad se kaže neko je daltonist, a taj vidi crno-bijelo i nijanso sivoga između. Ne, većina ljudi zapravo vidi, ima problema samo u raspoznavanju nijansa između dvije različite boje. Daltonizam je puno češći kod muškaraca. Čak 8% muškaraca u svijetu ima daltonizam. Kod žena je ta brojka osjetno manja, samo 0,5%, iako ga žene prenose. Ono što najčešće srećemo je i najčešće nasljedno, i to povezano sa X vezanim kromosomom. Znači, vrlo često se i ovako među običnim ljudima čuje, a da, to je bolest od koje oboljevaju dečki, a prenose ga cure. Tako je, ovaj najčešći oblik se prenosi spolno. Neki oblici se prenose i sa kromosomima somatskim, znači nespolnim kromosomima, a postoje i neki oblici poremećaja u raspoznavanju boja koji su vezani za mozak. Bilo da su nasljedni, znači za moždanu koru, bilo da mogu nastati nakon ozljede mozga, kada mozak natekne pa se određeni dijelovi mozga oštete, ili može biti i pod utjecajem nekih lijekova. U Hrvatskoj oko 180.000 ljudi pati od ovog poremećaja. Iako njegovim ranim otkrivanjem ne možemo puno učiniti za izlječenje, osobi s daltonizmom može se pomoći da se bolje snalazi u svijetu koji ju okružuje, a pogotovo djeci. Naravno, tek kad se postavi dijagnoza. Teško je reći kad je to, ovisno je od djeteta do djeteta kada možemo dijagnosticirati daltonizam. Kod djeca često na pregledima, prvo moramo dobiti dijete da surađuje. Mi imamo tablice za prepoznavanje boja koje mogu biti u obliku broja koji čovjek mora vidjeti, ili u obliku trakice, ali se jedno ili drugo možemo djetetu predočiti kao zmijicu i tražiti od njega da nam prati zmijicu sa prstom. Ono što je problem, da mora dijete biti dovoljno odraslo da surađuje, znači to je prvi problem. To je kod neke djece 2 godine, 3 godine, recimo, ja bi tu stavila nekakvu granicu. Dijete od 3-4 godine bi već trebalo normalno nam moći pokazati ako vidi zmijicu na određenoj tabli. Ono što je problem kod djece, da djeca često ako ih se nešto pita, oni ne znaju, to doživljavaju kao neuspjeh, doživljavaju kao da će se roditelji ljutiti, i onda zapravo ne dobijemo pravi odgovor, i zato je kod djece to nekad teško saznati. Jer djeca u vrtiću, ako neki drugi sve vide, a on ne vidi, onda će on misliti da je nespretan, da je glup, da će se teta ljutiti, mama ljutiti, i zato onda vrlo često se otkrije kasnije nego što bi to možda bilo čak i moguće, po tome da nam dijete može, da imamo načina da dijete pitamo i da nam da pozitivan odgovor.